ne postoji baš ništa slično na svijetu. Ma ne možete si zamisliti kako to izgleda kada se na jednom mjestu sakupe tisuće Porscheovih trkaćih i cestovnih automobila i njihovih vlasnika. Mi smo na legendarnoj Laguna Seki na 7. Rennsport Reunionu u Kaliforniji. Ali prvo, što je to Rennsport Reunion? E pa to je poseban događaj koji Porsche organizira otprilike svake 3 godine, a na kojem predstavlja svoje povijesne kultne trkaće automobile i njihove vozače. A sam događaj održava se na jednako tako kultnoj trkaćoj stazi Laguna Seca pokraj Montereja u Kaliforniji. A drugo, kako je nastao? Above me is a sign for Bob Carlson's garage. Bob Carlson is the PR manager for Porsche Cars North America back in the 90s and the early 2000s. Him and Brian Redman started the whole idea of a reunion for Porsche legend drivers and their cars. Rennsport Reunion. Now this is the 7th one here at Laguna Seca, WeatherTech Raceway Laguna Seca, and it's an opportunity for our legendary drivers and our legendary cars to all come together and share the experience of Porsche. And not just in a museum statically, but dynamically. As you can hear the cars racing behind me, the whole point of this is to have the connection between the cars and the drivers together in one place under the bright California sun. Ali osim vozača i njihovih automobila, ovdje se okupljaju i veliki kolekcionari kao i entuzijasti iz cijeloga svijeta. A sve zajedno je gotovo pa preopterećenje svih osjetila po pitanju Porschea. 917, 911 RSR, 956, 962, ovdje su jednako česti kao i taksi na cesti u 5 ujutro subotom. I tako dok gledate prvi ikada proizvedeni Porsche 356 broj 1, onako nonšalantno parkiran uz centralni šator na dohvat ruke baš svakome ko ovdje prolazi, istovremeno vam iza leđa prođe trkači 935 K3, jedan od samo 2 automobila koji su od 1953. do danas podnijeli ukupnu pobjedu na Le Mansu, a da ne pripadaju klasi prototipova. Ovdje je iza mene poredana u 8 modela iz različitih epoha, nalazi se cijela Porscheova trkača povijest. A kada su već tu, treba ih pogledati i na stazi. A kada si na Laguna Seki, onda postoji mjesto koje ne smijete propustiti. Legendarni Corkscrew zavoj, američki pandan o ružu, parabolici ili kompleksu bazena. Tko prati utrke, znati će o čemu pričam. Znao sam da je Corkscrew na brdu i da je prilično strmo, ali nisam baš mislio da je ovako strmo. Do gore se treba potruditi. I tako dok pored vas pokretani održivim CO2 neutralnim benzinom koje je Porsche počeo proizvoditi u tvornici / rafineriji u Čileu, jure trkače legende prošlosti, sadašnjosti, ali i budućnosti, jer Porsche je upravo ovdje odlučio predstaviti svoj najnoviji isključivo za trkaču stazu pripremljeni 911 GT3 R Rennsport. Došlo je vrijeme da pronjuškamo što se krije i pod drugim šatorima. Koliko vrijedi samo ovaj ovdje šator? To je jako teško za izračunati. Ja sam nabrojao 10 959-ki koje u Americi trenutno koštaju oko 2 miliona svaka. Mislim da je bilo 8 ili 9 Carrera GT, 918 Spydera, 3 komada, a sve to zajedno prije nego što smo došli do ovih tu ljepotana. I tako, iz šatora u šator, iz kutka u kutak, običnim i unikatnim Porscheima nikada kraja. Iskreno, sve zajedno ovo je možda čak i malo previše. Više, pa ne znam više ni kuda da gledam, šta da snimam. Tamo negdje iza mene je Patrick Dempsey, malo prije tu bio i Dwayne Wade, ali to su samo poznati ljudi. U principu, glavne zvijezde su automobili, a njih, a ne znam, na sve strane svuda i stalno bi snimao nekog drugog. Ako slučajno niste znali, u 50-ima i 60-ima Porsche je proizvodio i strašno jake, pa traktore. Razvijeli su od 15 do 40 konjskih snaga. A kako je ovo Porscheova fešta, onda je ovdje sve u znaku utrkivanja. Pa tako i traktora, u čijoj utrci je učestvovala i ranije spomenuta NBA zvijezda Dwayne Wade. Nisam siguran kakav je rezultat postigao, ali sudeći po startu, ne baš najbolji. Ali nije ovo mjesto gdje samo dolazite na trkaču stazu pokazati svoj trkači automobil ili gdje Porsche predstavlja nekakve svoje nove automobile kao što smo mi vidjeli prije 2 večeri. Ovo je mjesto gdje se skuplja jako, jako puno ljudi. Dolaze cijele obitelji, uz to ima jako puno različitih malih trgovina na kojima ljudi rade svoj biznis. Ukupno je prodano čak 80.000 karata, a cijena jedne karte je $135. Napravite sami svoju računicu. Veliki broj posjetitelja na stazu dolazi naravno svojim Porscheima, a organizatori su procijenili da će ih ove godine biti nešto manje od 5.000.
Sukladno njemačkoj preciznosti, oni su parkirani prema modelskoj pripadnosti. Ako ste se ikada pitali gdje se nalaze sve prodane 911 na svijetu, a ima ih stvarno puno u zadnjih 60 godina, pa evo ih ovdje u Kaliforniji. Ovdje hodam pored reda gdje se nalaze samo GT automobili. A tamo preko, na ovom malom parkingu, su one obične. Navodno ih ima preko 1000 komada danas ovdje. Na kraju dana posebna poslastica. Sada ćemo napraviti krug po lagano seki. I premda smo znali da ćemo imati priliku biti voženi po stazi, ipak nismo znali tko će nam sjediti za volanom, a bilo je tamo puno jako ozbiljnih kandidata. Međutim, kada sam ugledao da za volan jednog GT4 sjeda F1 legenda Mark Webber, ključna stvar je postala kako se među okupljenim novinarima ugurati baš njemu u auto. Croatia, hello, how are you? I need to visit your beautiful country. Zamišljeno, učinjeno. Ipak, najbolje od svega je što definitivno nisam očekivao da će ići baš toliko jako. A Corkscrew, i to u sumrak po kišici, pravi roller coaster na kotačima i penje se jako, jako visoko, vjerojatno i na sam vrh osobne ljestvice legendarnih trkačih zavoja. Pa, hvala Porsche, ovo je definitivno bilo jedno posebno i malo drugačije iskustvo.